Psalam 52. Što se hvališ nevaljalstvom, silni? Milost je Božja svaki dan sa mnom. Nepravdu izmišlja jezik tvoj. On je u tebe kao britva naoštrena, lukavi. Voliš zlo nego dobro. Voliš lagati nego istinu govoriti. Ljubiš svakojake riječi od pogibli i jezik lukav. Toga radi, Bog će te poraziti sasvim. Izbacit će te i iščupat će te iz stana i korijen tvoj iz zemlje živih. Vidjet će pravednici i pobojat će se i podsmijevat će mu se. Gle čovjeka koji ne držaše u Bogu krijeposti svoje, nego se uzdaše u veličinu bogatstva svojega i utvrđivaše se zločom svojom. A ja, kao maslina zelena u domu gospodnjem, uzdam se u milost Božju bez prestanka i dovijeka. Dovijeka ću hvaliti tebe, jer dobro činiš, i uzdaću se u ime tvoje, jer si dobar k svecima svojim.